Konekcija između zadarske publike i mene je neraskidiva, nepobjediva, bolja od najboljih. Jako sam uzbuđena. Prvi put sam na metu zadarskom i moram reći da prekrasno izgleda. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam. Ja sam tu puno češća nego što ljudi misle, volim ja doći u Zadar, ovo je moj grad. Super nam u Zadru nam je fenomenalno, evo ja sam to bezbroj puta, imam odličan odnos sa zadarskom publikom. Jednostavno užitak je, nekako nam je to drugi dnevni boravak. Mi smo tu svake godine možda i 2, 3, 4 puta godišnje u raznim situacijama, klubovima, feštama i tako dalje. Tako da smo mi stari prijatelji sa zadarskom publikom i tu nam je uvijek lijepo. Da je lijepo doći u svoj grad i opet se tu sresti sa svojim prijateljima. Questa cotta fare vai sfillanona, l'endalona, hassu, la raufulo, e da così sti fenne per guarda. Ma se lo Hey!